Članovi porodica žrtava genocida okupili su se u Trnovu, nedaleko od Sarajeva, na mjestu na kojem su pripadnici zloglasne srpske paravojne jedinice Škorpioni prije 21 godinu na najbrutalniji način pucnjima u leđa ubili šestoricu Bošnjaka. Najmlađi je imao 16, a najstariji 35 godina. Upozoravamo da su snimci uznemiravajući. Majke, sestre, supruge i rodbina ubijenih odale su počast najdražim polaganjem cvijeća te molitvom. Nura Ali Spahić, čiji je 16-godišnji sin Azmir, kao najmlađa žrtva, ubijen na ovom stratištu, kroz suze je ispričala kako joj je sve teže. Kako je sve gori, kako koje godine sve gori mi je. I teži. Kad dođem ovdje, stoko kad ću ga naći da sjedi ovdje, da me gleda. Nije samo ono. Sa svake strane sve i ona što je jutro i ovaj ovdje, sve na kapi. Ne mere biti gori što jest na svijetu. A moraš da sve trpiš i da sve sačekuješ. Ramzija Ibrahimović došla je da obiđe mjesto na kojem su zloglasni Škorpioni ubili njenog supruga Smajla. Kad vidim onu sliku ovdje što su ga i ubijali, i sve živo, i nema šta ba pričati. Sve recu i svedu u jednoj riječi. Pa kako, kako se osjećam? Grozno kad vidim gdje je moj čovjek ubijen. U julu 1995. godine u Trnovu ubijeni su Safet Fejzić, Azmir Alispahić, Sidik Salkić, Smail Ibrahimović, Dino Salihović i Juso Delić. Snimak koji su zločinci napravili objavljen je tokom suđenja Slobodanu Miloševiću 2005. godine. Za zločin 2007. su osuđeni komandant jedinice Slobodan Medić te Branislav Medić na po 20 godina zatvora. Pero Petrašević, koji je priznao zločin, osuđen je na 13 godina, a Aleksandar Medić osuđen je na 5 godina zatvora.